Video koji je pred vama nije profesionalni film, ali jeste video kreiran srcem mladih ljudi iz cijele BiH. Ideje su nastale kroz druženje i saradnju srednjoškolaca, članova mreže debatnih klubova Centra za kulturu dijaloga. Možda ćete naći prigovor ovom videu, možda ćete naći podatke koji nedostaju, ali ono što nećete nigdje drugo naći jesu mladi iz cijele BiH koji ujedinjeni u svojim različitostima promovišu BiH. Svi različiti, svi jednaki. Pogledajmo taj. Aha, that's it.
Video koji smo pogledali kreirali su debatanti mreže debatnih klubova Centra za kulturu dijaloga iz cijele BiH zajedno sa debatnim trenerima i kreativnim timom CKD-a. Svi likovi su izmišljeni, sve priče su izmišljene, a sve uloge i dijaloge su sasvim stvarnim učinili mladi ljudi Bosne i Hercegovine. Mladi BiH su uvijek i svugdje najbolji ambasadori BiH.